Dragi moji petaci, Esselamu alaikum i dobar dan. Današnja lekcija nam nosi naziv Prepričavanje skraćivanjem fabule. Šta je fabula? Fabula je naziv za sažeto prepričano književno djelo. Fabula prepričava književno djelo i opisuje sve one događaje koji su važni za radnju. Ne bi trebalo izostaviti važne detalje na osnovu kojih možemo steći bolji uvid u karakter likova. Možemo razlikovati glavne i sporedne likove, mjesto i vrijeme radnje i na kraju možemo zaključiti koja je tema i ideja djela. Kada analiziramo djelo, možemo saznati koja je poruka djela, što je jedan od glavnih detalja koji ne bi trebalo izostaviti prilikom analize. Pored fabule, zaplet opisuje događaje koji su doveli do određene akcije. Fabula se koristi za opisivanje kraćih tekstova. Čarolijom mašte prenosimo se u jedan drugi, ljepši svijet. Tamo su putevi osjetljeni sjajnim zvijezdama, snovi beskonačni, a pjesma osvaja svijet. Tamo čak i novčići mogu da osjećaju, misle, vesele se životu i znaju da govore. Kako? Ne vjerujete? Pa evo, uvjerite se sami. Roman o novčiću, Kemal Mahmut Efendić, odlomak iz romana. Ne znam koliko sam dugo bio kod Jevrejina, u onoj čudnoj pećini, punoj mirisa i zvukova, koje dok god sam živ neću moći zaboraviti, niti sebi objasniti. Ponovo kažem, čudan je, čudan ovaj svijet. U nečijem sam džepu, ne znam čiji je džep, samo to znam da je svijetao i mirišljiv. Odiše na sunce kad ono zalazi za rumene hume i ljetnja predvečerje, kad se ptice gnijezde za noćni san, a sve tamnije vode žubore pjevom ljubavi i noćne tuge. Kakav li je to džep, tvoje novo sklonište, u kojem se sad, posle Jevrejinove kase, nalaziš? Vjerovatno se pitate, svi vi koji me pratite. Čovjek je ušao u radnju, kupio ovo i ono, pazario, kao što se to kaže, kilo sapuna, šećera, kahve, žilete i još koješta. Tiho, smireno, šireći oko sebe krug tajanstvenosti. Samuel je poslužio mušteriju. Zapakao mu sve kupljeno, tintanom olovkom sve izračunao, primio novac i vratio kusur. Jednu papirnatu novčanicu i nešto sitnježa, među kojima sam bio i ja. Zbogom moji slučajni drugari, nijemo sam prošaptao, dok sam već u džepu novog vlasnika napuštao dućan Jevrejina Samuela. I vi ćete, neko prije, a neko kasnije, rasuti se po svijetu, kao lagana pljeva na vjetru. Ali ovo je ipak čudan, posve čudan džep. Njegov vlasnik, čije lice u žurbi nisam mogao vidjeti, bio mi je još čudniji. Zamislite, on je pjevao, zanosno i glasno, koračajući nekim putevima, gore, dolje, lijevo, desno, pa kroz šume, preko livada, potoka, pored ogromnih šutljivih stijena, ispod oblaka, vedrog neba kojima je plovilo vječno sunce, nasmijano njegovom pjesmom. Razumijete, moj novi gazda je pjevao, baš kao da je van sebe od neke neobjašnjive radosti. I bilo da je noć, i bilo da je jutro ili podne, kiša ili vjetar, on je jednako pjevao. Kome ili zašto, to i ja vas hoću da pitam. I ta njegova pjesma, izvirući iz njegovih usta, pokrenuta njegovom dušom i srcem, dopirala je i do njegovog, da ne kažem mog, džepa, koji je kao i ino, što je bio svijetao i radostan, mirisao nekom beskrajnom, nekom nezaustavljivom radošću i vedrinom.
Bio sam van sebe od uzbuđenja slušajući njegovu pjesmu. Samo kakva razlika između šutljive atmosfere u Jevrejinom dućanu, tom carstvu brojki računa, gdje se sve i zauvijek zna šta je šta i čemu služi. I ove sve svečanosti u kojoj pjesma, nada i radost obećavaju, pružaju ono što mnogi u ovom šarikolikom svijetu ne mogu ni sanjati. Dobro je, ipak, nada se biti novčić, ma koliko bio bezvredan, ičemu služio, pa ići od ruke do ruke, od radosti do tuge, od svijetlih visova do ledenih dubina rijeke, od kasa škrtica do džepova vjeseljaka, kojima je čitav svijet mali i pod njihovim je stopalom. 100.000 pjesama, smionih popjevki, zanosnih refrena naučio sam na ovom svom novom putu i nisam se pitao kud idem i kome ću sljedećem pripasti. Bilo mi je svejedno. Išao sam i počeo pjevati. Iz svog rajskog džepa pratiti onog gore čije sam lice, usne i oči mogao samo zamišljati. I gledaj čuda. Pokrenuto pjesmom sve oko nas počelo da se kreće. I zvijeri, i mravi, i u stabla prilijepljene gljive, i kamenje i svoje nepomičnosti. Zatim kuće, ljudi, stoka, najsitniji predmeti, i istok, i zapad, i sever, i jug. I ono što je pod zemljom, i ono što je na njoj, i ono što je u zraku, na nebu, sve viđeno i zamišljeno. Sve je to skupa treperilo, igralo se, nezaustavljivo nastojalo da promijeni mesto, da bude više, bolje, radosnije, svetlije nego što je bilo prije ove pjesme. U svijetu književnog dijela. Koji su bajkoviti elementi prisutni u ovom odlomku? Sa kakvim se neobičnim pripovjedačem susrećemo? O čemu nam Novčić priča? Pronađi mjesto u tekstu kada Novčić osjeća, razmišlja, zapaža. Šta je neobično kod novoga gazde? Raspjevanog gazdu Novčić dovodi u vezu sa mnogim lijepim karakternim osobinama. Kojim? Šta Novčić kao stanar u džepu osjeća dok boravi kod ovako veselog i razdraganog gazde? Novčić je mnogo bogatiji od kako se našao u džepu veselog gazde. U čemu se ogleda to bogatstvo? Šta je Novčić naučio? Pjesma je pokrenula čitav svijet, i životinje, i biljke, i kamenje. Šta se još raduje životu? Novčić je, seleći se iz ruke u ruku, iz džepa u džep, iz kase u kasu, upoznao mnoge ljude. Šta smo mi saznali iz njegovog pričanja o tim ljudima? Saznajemo da mu je mnogo drag čovjek koji pjeva. Šta ti misliš? Zašto je pjesma toliko važna u ljudskom životu? Ova priča sadrži neka poetska mjesta. Pronađi ih i odredi stilske figure koje je pisac koristio u njima. Kreativni rad. Zamisli da si cvijet, ili sat, ili kamen. Ispričaj nam iz te perspektive svoju priču. Saznaj više. Roman o Novčiću je knjiga za djecu i odrasle. Pisana je savremeno, moderno i čitko. Nosi mnoge univerzalne ljudske poruke i ulazi u red najboljih knjiga za djecu. Na primjeru roman o Novčiću, koji smo obrađivali na prethodnim časovima, danas smo naučili šta je fabula i na koji način analiziramo odlomke. Hvala na pažnji, dragi moji petaci.